Idemo, dva. Čini se da smo ostali nas dvojica, Tine. A što mi onda čekamo? Idemo! Pripazit ću na ostale školjke ovdje. Sretno! O, eno je! Moramo je osloboditi. Zaglavila je. Ne mogu pomaknuti kamenje. Znam. Ako ne možemo izvaditi školjku, pokušajmo razmaknuti kamenje. Dva, stani između kamenja. Ja ću izvući školjku. Uspjeli smo! Pitam se kako ide Tinu i Borisu. Približavamo se. Ha? Možda su tu. A? Ili tu? Brojčuljak, trčuljak! Našao si je. Bravo, Brojčuljče. A sad ćemo te vratiti tvojoj Štefi. Dvije kišuće školjke. Na sigurnom. O ne, još dvije male školjke u bijegu. Idemo! Ribe! Zabit će se u nas! Stanite! Ribe, pazite! Ajme meni, to je bilo blizu. Natrag na Štefinu pozornicu. Dođi ovamo, molim. Za mnom. Da vidimo. Vjerujem da je ovo tvoje mjesto. Ojoj, jesi li dobro? Zašto toliko kišu? Što je dva? Nešto nije u redu s cvijećem? Zar svi počnu kihati kad se približe pozornici? Ali ja sam cijelo vrijeme na njoj i nisam kihnula ni jedanput. Možda nije do pozornice. Kako to misliš? To je zbog cvijeća. Zbog njega školjke toliko puno kišu. O ne, trebali bismo ga premjestiti. Puno bolje, ali školjke koje kišu ometaju druge. A da ih podijelimo u dvije skupine? Dvije skupine? One koje kišu i one koje ne kišu? Točno tako. Kišuće školjke mogu sjediti na jednoj strani, A ostale mogu sjediti ovdje. Tako, puno bolje. Ajme meni, neke od njih ne vide pozornicu. da ih razmjestimo. Opet, ali već su dvije skupine. Kako da ih podijelimo, a da ne miješamo one koje kišu s onima koje ne kišu? Ovo je tako zbunjujuće. Brojčuljče, možeš li nam pomoći? Brojčuljak, trčuljak. Školjke su u dvije skupine. One koje kišu i one koje ne kišu. Ali male školjke straga ne vide pozornicu. Ako premjestimo velike školjke iza, a male naprijed, onda će sve vidjeti pozornicu. Velike i male školjke. To je još jedan način podjela u skupine. 2+2. Sada imamo 4 skupine. Eto ga. Sve je spremno. Uspjeli smo! Školjke koje kišu u jednoj, a one koje ne kišu u drugoj skupini. U svakoj skupini imamo još dvije skupine. Velike školjke straga i male školjke sprijeda. Sad svaka školjka može uživati u koncertu.
Kakvo olakšanje! Hvala, brojčići! 3, 2, 1, odbrojavamo. 1, 2, 3, brojiti je lako. 3, 2, 1, odbrojavamo. 1, 2, 3, brojiti je lako. Da, naprijed, Štefi! 3, 2, 1, problema nema. U današnjoj epizodi učili smo o broju 2. Dvije skupine.